Obitelji brojni glazbenici ispratili Jasmina Stavrosa. Singlom Nebo bez anđela splitski kantautor Ian najavljuje album Prvijenac. U Tvornicu kulture stiže proljetno izdanje Jazz.hr festivala. Poznati hrvatski pijanist Marin Limić predstavlja singl Film. Zbog žena plako sam ja, nekad mjesec, a nekad i dva. Ali je najteže, svako to zna, kad se prijatelji rastaju. Veliki glazbenik, humanist i jedan od najboljih pjevača zabavne glazbe Jasmin Stavros ispraćen je na posljednji počinak na splitskom groblju Lovrinac. Na Lovrincu su se okupili svi Jasminovi prijatelji, obitelj i suradnici. Izgubio sam najprije velikog prijatelja, kao i svi cijela estrada. Veliki glazbenik, velik zabavljač, odličan pjevač. Puno smo surađivali. Između mene, Zlatka i njega je bila jedna velika sloboda, ljubav. Svakome nam mješta za frkanciju. Nažalost, nismo ni znali da će ovako brzo otići. Prvo što mi pada na pamet, evo sad sam se naježio, humor, onaj pravi, pravcati. Interesantnost u razgovoru, sve ono što čini čovjeka čovjekom, a to je da se nekad i našali, da nekad zaplače. Stavros nas je napustio nakon borbe s teškom bolesti u 69. godini života, a iza sebe ostavio bogatu diskografiju od čak 17 studijskih albuma. Njegovi su albumi nerijetko dosezali zlatne i platinaste naklade, a znao je održati i preko 100 koncerata godišnje. Pa kao glazbenik je vrhunski bubnjar, to svi znamo, da je završio akademiju u Americi, da je mogao ostati svirati sa svjetskim bendovima. Primijetio Rajko Dujmiš da ima taj bas bariton, kao mu je rekao da će pjevati, da ima za njega pjesmu, on se samo nasmijao, kaže, pa di ću ja pjevati. I na kraju se pokazalo da je jedan najviše zabavljača. Bija svoj, poseban. Jasmin je bio sjajan glazbenik, prvenstveno bubnjar glazbenik, ali odličan zabavljač. I na toj liniji smo se nalazili i nadopunjavali. I ostala jedna velika praznina na svim feštama koji će biti u buduće, fali će Jasmin Stavros. Bliski Stavrosovi suradnici i prijatelji ističu kako je uvijek bio spreman za šalu i dobro društvo, ali isto tako za pomoć onima kojima je bilo potrebno. Jasmin je bio veliki radnik što se tiče onoga kad pričamo o glazbi, vrhunski glazbenik, kad je došao i počeo se baviti pjevanjem. Sve nas je tjerao raditi više, bolje, znači uvijek mu je bilo u fokusu da treba zadovoljiti publiku koja dođe. To što se tiče kao radnik, kao čovjek, već sam spomenuo nekoliko puta, samo jedan detalj koji je bitan. Kad sam ga pitao za jedan humanitarni koncert, pogledao u kalendar i rekao, ok, reci mi samo kada i gdje, uopće nije postavljao dodatna pitanja, zašto, zbog čega, vjerovao je i znao je da treba napraviti, da je nekome potrebno. To je ona jedna ljudska vrlina koju je posjedovao. Jedan izuzetan čovjek koji je izniman humanista, tako plemenita duša, ne znam šta bi baš ono posebno mogao reći, osim da mi je bio veliki prijatelj. Igrali smo s pristarcama u humani zvijezdama Hrvatske gore u Zagrebu, kad sam bio 2 godine gore. Ovo je trenutak u kojem je uopće teško, kažu ljudi, da je o umrlima uvijek sve najbolje, ali on je bio izuzetna osoba. Pa i sam habitus vjernika koji on živio kroz svoj život, zorno govori o njemu kao čovjeku. Nisam sad u momentu da bi pričao anegdotu, samo se mogu sjetiti i uvijek ću se sjećati dragog prijatelja, dragog kolege, pravog čovjeka. I eto, ono, zajedno smo počeli tih godina, 87. 8.
na Splitskom festivalu i puno turneja po Australiji, zajedno Kanada, Njemačka, puno svirki i nezaboravnih trenutaka, tako, eto, ostaće uvijek u našim srcima, a naravno svima najžaje i fali nam. Mnogobrojnoj publici ostavio je pregrš hitova koji će se još dugo pjevati, a prijateljima uspomene po kojima će ga pamtiti. Zapamtit ću ga po onoj situaciji, to je bilo 88. godine, imali smo u Unešiću nastup, jel? To su oni veliki seoski domovi, iljadu ljudi. Jel? I kako se uvijek ono bio u tim stvarima organizator, on je piva, ja to nisam ni znao, on je na bini ono bilo ludilo, odjedan put on počne Marijane, Marijane i stane. A dvorana nastavi do ludila. I dobro, to je meni isto bilo, svima nama drago, međutim, kad je to završilo, tad se moglo svirati do 11, jel? U 11 smo mi pus Splita, kada ono tri policijska kola, top, na sred ceste. I tu je bilo 2-3 sata svega. To pričam radi toga i obećali je policiji više, jel? Tako dalje. Sljedeća subota je bila u Zagvozdu, ponovilo se opet isto, jel? Dan prije smrti završen je spot za posljednju pjesmu koju je Jasmin snimio. A spot će simbolično biti posljednji pozdrav kralju zabave. Možda nikad duže nisam montirao taj spot, to je trajalo 7-8 dana, jer sam uzimao kadrove iz njegovih prošlih spotova i umontiravao ih u taj novi projekt, novi spot. I nekako na svi ti kadrovima je Staki bio izuzetno veseo i nasmijan i tako dalje. I sve to skupa je držalo vodu. Ali evo, nažalost, sa zadnjim kadrom spota morali smo staviti jednu sasvim drugačiju sliku. Stakija zapravo u jednoj, možda jedinoj tužnoj sceni koju sam imao u svim spotovima. Eto, i to je crno-bijeli kadar i s tim se na neki način, eto, zahvaljujemo i opraštamo od Stakija. Splitski kantautor Ian objavio je singl Nebo bez anđela, baladu nošenu sjajnim vokalom i emocijom. Inspiracija za tu pjesmu je bila zapravo moja bivša veza iz nekih mladih tinejdžerskih dana. I zapravo sam napisao tekst prije dosta godina, ali je spremljen u ladicu i nakon možda, to jest točnije prije 2 godine sam izvadio to iz ladice i ovoga uglazbio i evo sada je trenutno van. Osim što je napisao glazbu i tekst za ovaj singl, otpjevao je i back vokale, te odsvirao električnu, akustičnu i bas gitaru. Zapravo sam, mislim, baza je rock uvijek, ali sam s tim miješao druge žanrove, ja to danas zovem rock hibrid, jer jednostavno čisti rock za komercijalni nekakav tip izbacivanja stvari, da to bude catchy hiti, mislim da trenutno ne prolazi, tako da je prošlo to vrijeme, to je bar moje neko iskreno mišljenje. Ova će se pjesma naći na njegovom debitanskom albumu koji najavljuje za kraj ljeta. Ima svih tema, eto, uglavnom sam se na prvom albumu bazirao na ljubavnu tematiku, je li, od tužne do vesele, tako da bit će i drugih tema, ali prevladava više ova tematika. Već sada priprema materijale i za drugi album, na kojem ćemo se pridružiti mnoga poznata lica naše glazbene scene. Nakon jazz ožujka u Tvornici kulture i koncerata Tamare Obrovac i Matije Dedića, već dobro poznati festival Jazz HR
održat će se u svom proljetnom izdanju u kojem će od 18. do 20. svibnja Tvornicu kulture pretvoriti u Tvornicu džeza. Mi imamo naš standardni proljetni festival od 18. do 25. Imamo stvarno opet osebujan program, imamo malo i regionalnih gostiju i naših domaćih autora, odnosno skladatelja i instrumentalista koji predstavlja opet svoje nove albume. Tako da zabilježite te datume i vidimo se opet u Tvornici na Spring Festivalu. Prvi dan festivala donosi nastup Big Benda Radio Televizije Srbije s pet vrhunskih glazbenika solista. Drugi dan otvara Pavle Miljenović kvintet koji će predstaviti svoj novi autorski album Arrival. Festivalska pozornica ugostit će i Joa Kaplovica koji će publici predstaviti svoju pijanističku ekstravaganciju. No to je samo dio festivalskog programa koji donosi čak 6 koncerata, 3 jam sessiona i jednu izložbu. Jedan big band, mnogi solisti, mlade nade džeza, istaknuti hrvatski sastavi i glazbenici, brojni autori, gosti iz Slovenije, Srbije, Mađarske, Brazila i SAD-a, puno izazovnih programa i obilje vrhunske svirke. Sve vas to čeka na Jazz.hr festivalu Spring Edition od 18. do 20. svibnja u Tvornici kulture.